možemo li popraviti pokraditelj? Naravno da možemo. Bager i Svetlarko, mješalica Valjko, Dugi i Vendi, s njima sve je lako. Bob i prijatelji i škvadra sva, zajedno si rade, to ih zabavlja. Pokraditelj, možemo li popraviti pokraditelj? Naravno da možemo. Kirica i Pica, Traktor i Krumpirko, igraju se sada ovdje zajedno. Pokraditelj, možemo li popraviti pokraditelj? Naravno da možemo. Bager kiše. Pa, društvo, danas ćemo dovršiti postavljanje prozora na krovu kod Ljenkovića. Bageru, Dugi i Smetlarko, vi ste sa mnom. Mješalice, mi ćemo postaviti novu sušilicu u vrt gospođe Lončarice. Fantastično! A što je? Sušilica mješalice. To je nešto kao... Halo? Pa, farmeru Krastavac. Naravno da možemo. Imam neke stare gume u dvorištu. Nema problema. I onako idem pored farme. Bio je to farmer Krastavac. Molio nas je da mu usput donesemo neke stare gume. Ok, vidimo se kasnije, Bobe. Idemo mješalice. Ne smijemo dopustiti da nas gospođa Lončarica čeka. Vjerojatno već ima puno robe za sušenje. Što će farmeru Krastavcu ove gume? Dobro pitanje, Bageru. Zaboravio sam pitati. Što je to? Sprušilica? Srušilica, Vendi? Sušilica, mješalica. Spada u grupu za sušenje, samo što se vrti u krug umjesto da stoji ravno. Razumijem. Oho, evo Boba dolazi s gumama. Bilo je vrijeme! Drži se, Krumpirko! Svetlarko će te spasiti! Dugi, možeš li mi pomoći? Ja mislim. Dobro, Bageru, stavi par guma na ovaj kut. Nema problema, Bobe. Ači! Pažljivo, Bageru. Tako, to je to. O Bože, mislim da si dobio temperaturu od slame. Što je to temperatura od... To je alergija, Bageru. To znači da kada nečemu priđeš preblizu, može izazvati kihanje i suzne oči. Neki ljudi su alergični na mačje krzno, neki na pseću dlaku. O Bože! Ti si alergičan na stvari kao slama, trava, cvijeće. Ja znam na što je Krumpirko alergičan. Na posao. Čuo sam to! U redu, ako me ovdje nitko ne želi, otići ću i pronaći nekog ko me želi. Mislim da je bolje da se vratiš u dvorište. Dobro, Bob. Dobro, Bobe. Dođi, Dugi, i dodaj mi još guma. Bog, gospođo Lončarice. Dobro jutro, Vendi. Ne mogu se odlučiti gdje da stavim sušilicu. Bi li mi pridržala pa da vidim kako izgleda tamo? Bageru, uranio si, gdje su drugi? Bob me poslao doma. Ja dobio sam temperaturu s nje. Bolje da se odmoriš, Bageru. Dobro, idemo ovo završiti. Prvi posao danas. Čavle u plastiku, a onda učvrstiti ljepenku. Ali nismo uzeli plastičnu vrećicu. Ma ne, Smetlarko, nije to vrećica. To je krovna zaštita, ide oko prozora da spriječi curenje vode. Nećemo dopustiti da Ljenković imaju vlažno potkrovlje. Ne.
Dobro društvo, možemo li mi to popraviti? Naravno da možemo! Pa ja mislim. Oj, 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 oj. U redu, miješalice. Ovdje ide sušilica. Jesi li priredila cement? Evo, odmah stiže, Vendi. Wow. Hej! Hej! Krumpirko ovdje! Oj, oj. Shvaćam. Prezaposleni ste za krumpirka, zar ne? Evo, ulovi. Zadovoljni bez mene. Treba još ploča, Dugi. Odmah, Bobe. Evo, Bobe! Pazi, Krumpirko, ove ploče je lako razbiti. Oprosti, Bobe. Prepusti to Dugom, dobro? Samo pokušavam pomoći, Bobe. Pa, Krumpirko, imam jedan drugi posao za tebe. Bi li otišao natrag u dvorište da provjeriš kako je bager? Svakako! Krumpirko je na djelu, Bobe! Bob se može osloniti na mene. Bez brige, bager. Doktor Krumpirko će ti ubrzo pomoći. Wow. Fantastično. O, Vendi, odličan posao. Evo, samo sitnica kao znak zahvalnosti. O, to je jako ljubazno od vas. O, sa zadovoljstvom. O, dragi Bože, Ovo je Krumpirko, vrteće strašilo. moja nova sušilica. Silazi dolje, Krumpirko. Samo provjeravam da li radi. Ovo nije igračka. Osim toga, nije li tvoj posao da plašiš ptice? Nek danas, Bob mi je dao važan zadatak. Ne mogu stajati i pričati. Moram ići. To strašilo. Hvala, Smetlarko. Mislim da smo ovdje gotovi. Hej, što je to, Dugi? A sigurno je Krumpirko ostavio. Najbolje da je vratimo u dvorište. Idemo doma! Evo me! Krumpirko zove bager! Nemoj ga probuditi, Krumpirko. Loše mu je. Znam. Bob me je poslao da pazim na njega. Moram otkriti od čega bagor kiše. Alergičan je na sjeno, to već znamo. A što ako je alergičan na nešto drugo? Mlijeko? Izaziva li to ovo kihanje? Krumpirko, ostavi bagera na miru. A mače krzno? Alergičan je na sjeno. Hej, pa što je sa mnom? Strašila su napunjena sjenom. O, što to radiš, Krumpirko? Osjećaš li da moraš kihati? Ha? Ne biti smiješan, Krumpirko. Ti si napravljen od stare slame. Samo svježa slama izaziva kihanje. Jeste li dobro, bageru? Ne, tako loše. Hvala, Vendi. Ovo je svježe cvijeće, kišiš li od toga, bager, ha? Krumpirko, Znači, to je trik. Bageru, Krumpirko, što se događa? Ojo! Pazi! Oh! ja ću ovo uzeti. Hvala, Krumpirko. Krumpirko, ti bi prestao raditi gluposti. Samo sam ti htio pomoći, Bobe. Nemoj! O, dobro, neću. Možeš li skinuti ovu gumu s mene, Bobe? Samo ako obećaš da više nikome nećeš pomagati. Može? Obećavam, Bobe. Dobro. Nadam se da je ovo zadnja guma koju danas mičemo. Hvala, Bobe. Krumpirko nije na dijelu, Bobe.